Kovač iz udruge Vjeverice i drago mi je da sam nastupala u programu Crven kapice i sa vašima. Pa sad ćete tek, sad ćete ići u prvi plan. Sad vas molim da idete naprijed, ja ću vam pomaknuti stolicu. Molila bi orijentalne plesačice da dođu. Naime, kako je, evo, ovo vrijeme, protuepidemijske mjere i svašta nešto, tako mi nismo baš stigli vježbati, ali evo, mi bismo vam samo htjeli pokazati kako mi u udruzi radimo orijentalne plesove, radimo ih, pošto je većina teže pokretna, onda ih radimo na stolicama, ali evo naše cure Dubravka i Hilda su još u snazi, osim nekih oštećenja pa će na to pripaziti, ali voljela bi da nam se pridružite i vi zato jer bi vam pasalo svima malo vježbice, jel tako? Može? A lovac Luka će nam opet umjeti. Možemo? Bilo se od udruge Invalida rada. Hvala puno svima, pozdrav!